i Svjetlo u Novi Pazar donio i mnogo nam je drago što vidimo našeg velikog prijatelja, jednog pravog domaćina kad dođemo u Minhen, a znamo kako je organiziran džemat Fedžr u Minhenu, a to je imam baš tog džemata, tog svjetla, Izet Efendija Bibić. Assalamu alaikum. Aleikum salam. Dobrodošli. Hvala vas našao. Pa kući. Jeli, mada ste vi Ružajac, ali evo sve je ovo Sandžak, vi ste... Upravo to, baš tako, baš tako. Dakle, zaista ja se nikako ne osjećam kao gost, već u pravom smislu riječi kao domaćin. Dakle, svoj u pravom smislu riječi, svoj na svome. Čak što više u nekim momentima tamo se više osjećam gostom, iako živim u Minhenu, evo već 15. godina, negoli ovdje. Nekako taj osjećaj ipak je jači puno od neki ovako, možda gledano ovo dunjalučki pravni neki formi, sa gdje živiš, tu ti je mjesto. Ne, gdje ono što osjećaš i gdje se lijepo osjećaš, tu je tvoje mjesto. Ali evo, za naše gledatelje, imat će oni priliku, evo, kroz ovaj razgovor, kroz inserte da vide kako izgleda sva atmosfera, nekako i kompletan taj ambijent u džematu Fedžr. Međutim, ono što ste vi, Efendija Bibiću, uradili u tom džematu je zaista za svaku pohvalu i to jednostavno ne može se ni zaobići, ni mimoići. Onoliki broj vjernika, onoliki broj djece, onoliko žena na vjerskoj pouci. Dakle, vi ste se maksimalno angažirali da biste spasili naše ljude od te asimilacije, da ne bi zaboravili ko su, šta su i odakle su. I to ne samo kad su u pitanju džematlije iz Sandžaka, nego iz Bosne i Hercegovine, sa svih ovih naših prostora, odnosno prostora bivše Jugoslavije, a svi oni koji dolaze u vaš džemat. I to je omiljeno mjesto gdje oni vole i žele da dođu, bez obzira što ima još džemata. Pa, da vam nešto kažem, ja zaista sam sretan i presretan na to da imamo tamo u Minhenu taj naš džemat, to je jedno svjetlo gdje i jedan trun nade, gdje naši ljudi zaista uvijek mogu doći i potražiti, ako možda ću biti grub u ovoj konstataciji, ali zaista potražiti spas. Spas za dušu, za porodicu i za njih same. Da, jel, džemat Fedžr, hvala Bogu, ne to samo zbog mene, jel, već tu je jedan cijel tim ljudi koji radi na tom polju. Alhamdulillah, zaista se ima čim ponositi. Ima zbog čega se i radovati, jer kad dođete, recimo bili ste već u nedjeljom kad tu recimo dođe 230 djece, pa to je jedan mali vašar, ako tako možemo kazati. Naravno, sve to ne bi imalo tu veličinu koju ima da nije naših vrijednih mualima, vrijednih svjesnih roditelja koji zaista svake nedelje to dolaze, ali ne samo nedeljom, nego i ovim drugim danima koji nesebično pomažu i čuvaju svoju zajednicu. Jel? Ja sam tu kao jedna figura u svemu tome, ali da nije ti svjesni ljudi koji su prepoznali vrijednost zajednice i potrebu džemata, sigurno toga ne bi postojalo. Ali vi ste nekako uvijek bili skromni u vašim izjavama i kad smo se tamo družili. Međutim, činjenica je da su sve vaše džematlije zapravo prvo prepoznale vas kao čovjeka koji hoće, koji može, koji je sposoban, koji je vrijedan, kome mogu da povjere svoje porodice, svoju djecu, i nekako vi ste njima izvor i sigurnosti i stabilnosti. I sad kad ja ovo kažem i kad vi to kažete, onda ću još samo da dodam, dakle, ta vaša nekako skromnost, ne znam zašto, ali eto, možda što je to odlika vjernika. Ali evo, kad pogledamo koliko samo broj naših ljudi se neprestano povećava, kad se odlazi na hadž, kad se odlazi na umru, pa vi imate toliko naših vjernika o kojima brinete, evo sad se pripremate u decembru za umru, a koliko već je bilo naših vjernika ponovo, samo po ko zna koji put na hadž. Pa, pazite nešto, svaki posao je jedna vrsta emaneta, znate. I svaki imam kada preuzme taj emanet, i to je u stvari, nije to samo služba. Biti imam nije sad, eto, ja imam posao neki, ne, to je emanet. To je jedna počast od Allaha Dželešan koji može dati jednom čovjeku da bude na usluzi ljudima. Da zaista, ja se zaista najsretnije osjećam kad vidim da sam nekome nešto pomogao, da sam nekome neku muku možda umanjio ili otklonio.
I to me zaista u pravom smislu te riječi ispunjava. Eto, kad ste spomenuli hadž, zaista ta jedna velika ekspanzija buđenja vjernika u dijaspori je itekako sada na snazi. Pazite, mi za ove 4 godine koliko imamo, koliko je Mešhid Islamske zajednice Bošnjaka u Njemačkoj organizirao, odnosno formirao ured za hač na čijem sam ja čelu, mi već imamo preko 1100 ljudi koji su bili, dakle, izjaretili naša svijeta mjesta. I to kad nekom spomenete da iz jedne Njemačke bude, recimo, na hađu neki 130 ljudi, još 30 ili 40 je na listi za čekanje zato što nismo mogli da im obezbijedimo vize. Evo sad recimo u decembru 140 je se njih već prijavilo. Onda u aprilu ponovo idemo na umru. Zaista je nekad začuđujuće i nekad i mene začudi. Pa kažem, hvala Bogu, drago me. I nakon svega, to je proizvod rada naših imama i naših džemata u dijaspori. Pazite, da nije ti džemata, da nije ti imama vrijednih koji rade na osvješćavanju vjerskog osjećaja kod ljudi, sigurno toga ne bi bilo. I to su po meni i takako jedni vidljivi rezultati, dakle, naših džamija i naših džemata tamo. E sad vas moram pitati, obično kad razgovaramo ispred one vaše zgrade u kojoj je smješten džemat Fedž. A evo nas sad, sjedite ovdje ispod ovog napisa Mešhikat Islamske zajednice u Srbiji, muftijstvo Sandžačko. Kako se vi sad osjećate? Prelijepo. Opet ponavljam ono sa početka što sam kazao, svoj na svome. Zaista. Dakle, ja sam ponikao ovdje u ovome krugu islamske zajednice. Dakle, ovdje sam išao u medresi. Istina, tada je bilo na prvome spratu kada smo započinjali, onda poslije dole u krugu Altonalem džamije. Tamo sam i završio medresu i zaista ovo je dio mene. Pazi, ja sam najlepše godine, ako tako mogu kazati, svog života usadio i proveo ovdje. Ja zaista ne mogu ovo nikako shvatiti drugačije osim kao jedan dio cjeline, moje cjeline. Efendiju Bivću, Izo, kako se već svi zovu tamo, u Njemačkoj, u Minhenu. Eto, šteta što nekako, ne znam, što nismo bliže, što ne možemo češće da se susrećemo, da pravimo priče. Ali opet i ta daljina nije prepreka. Niti je nama teško doći kad god treba u Njemačku, u Minhen, niti evo vama ovdje doći kad dođete svojoj kući, pa doći ovdje u Mešhikat i postoji ta jedna posebna veza. I nekako Mešhikat je to zaista pravo mjesto koje spaja sve ljude, pogotovo one dobre ljude, dobre vjernike i one koji su bili na nekom lošem putu, vraćao na pravi put. I evo, ovo je bilo mjesto susreta, iznenada smo se sreli i stvarno mi je drago što smo se i sreli i vidjeli i razgovarali i pošto će nas gledat vaše džematlije u džematu Fedžer, evo veliki selam i za sve njih i da još više napredujete, da još više rastete i naravno poziv svim našim, pa evo i Sandžaklijama, Bosancima, Bošnjacima, kogod da prođe kroz Minhen, neka ne zaobiđe Fedžer. Morate vidjeti kako se tamo živi, kako se tamo djeluje i kako tamo naši ljudi rade, a predvođeni naravno svojim mladim efendijom, Izetom efendijom Bipćem. Hvala vam lijepo. Hvala i vama. Da se lijepo osjećate kod svoje kuće. Apsolutno. Da se što češće, ako Bog da, viđamo. Ako Bog da, inšala. Ja se nadam, uskoro ćemo se vidjeti i u Minhenu, kako da, s obzirom imamo nekoliko manifestacija pred nama, a kao i uvijek Sandžak televizija, zaista vi ste nam taj neki naš servis na raspolaganju i uvijek pratite ili događaje i zaista od srca vam se zahvaljujem još jedan put. Hvala vam još jednom, evo da se još ljepše osjećate u svojoj kući ovih nekog dana koliko je ostalo. Inšallah, hvala vam. Hvala vam.